Fifi, ne zaboravi me. Jutros ću otići do Bumba nabrati grašak. Ovo je baš žilav. Ja ću ti pomoći, Bumbo. To je jedan od načina. Hrabri i spori istražuje džunglu. Šefe, čuvaj se ogromnih buba. Dosadno mi je. Tu se baš ništa ne događa. 1, 2, 3. Ova komuška ima samo 3 zrna graška, Fifi. Aha, svako je različite veličine. Gledaj. Veliko, veće, najveće. Pazi rupa, Fifi. Hvala, Bumbo. Odakle je ova rupa ovdje? Znam. Nastale šašave peteljke. Ma znaš, to je dugačko i migoljavo. Špagete. Ne, živi ispod zemlje i zvuči kao prvi. Prvi. Ti misliš crvi? To, crvi. To je rupa od crva. Fifi, ne zaboravi me. Ja zaboravila. I još nešto sam zaboravila. Teta Tuli treba doći napraviti kolač od zobi. Bok, Bumbo. Ogledaj, to je Bumbo Graškić. Pazi na grašak. Oprosti, Bumbo. Bravo, Bocko, bravo. Spori, upravo si mi dao briljantnu ideju. Jesam? Kakvu ideju? Treba pogoditi grašak u rupu, a pobjednik će dobiti nagradu koja će biti kod mene, obzirom da je ideja moja. A što je nagrada? A sad ti, Bumbo, moj prijatelju, trebaš otići i obavijestiti ostalo društvo o natjecanju i pripremiti neke poslastice. Dobro, mislim da to mogu. A što ćeš ti raditi za to vrijeme? Mi, idemo organizirati igru. Stvarno mi je bilo zabavno dok sam bila mala, a baka me naučila raditi kolač od zobi po njezinom posebnom receptu. Slušate li, djeco? Da, teta Tuli. Tajna je u tome da treba brašno jako protresti. Prosti, Pahuljo. Fifi, slušaj. Ići ćemo se natjecati u ubacivanju graška u rupu. A što? To je bila Bockova ideja. Bockova? Jeste li sigurni da nešto ne smišlja? To sam i ja mislio, ali zvuči kao dobra ideja. Bilo tko se može pridružiti. Šarenih milončića, zvuči odlično. Jedva čekam. Bocko je rekao da trebam naći nagradu za pobjednika. Pa imamo moj kolač od zobi. Možemo ga ispeći ponovo. Savršeno, a Ljubica može napraviti medalje. Da, idem do nje pa ću ju pitati. Narciso, zašto da danas ne odemo na vožnju brodom? Zato jer želim da odeš do dućana i izabereš neko lijepo platno da mi sašiješ novu haljinu. Ali ne treba ti nova haljina. Ja uvijek trebam novu odjeću. Ali... Ljubice, možeš li napraviti medalje? A za što ti trebaju? Imamo natjecanje u ubacivanju graška u rupu. Šarenih milončića, to zvuči jako zabavno. Ja ću se priključiti. Da, napravit ću ti medalje, Bumbo. Vidimo se kasnije. Evo palica, šefe. Dobar posao, Spori.
Ja ću imati malu pomoć da bih lakše pobjedio. Šefe, zar namjeravaš varati? Ha, ne spori, jer ću pobjediti fair i pošteno. A što ako ne pobjediš? Onda ću varati. Čini mi se kao trka s preprekama. Da, gledaj. Dobro, društvo. Tko želi sudjelovati, treba štapić. Spori. Ok, pravila su jednostavna. Izaberite jedan i koristite štapić za guranje graška u rupu. Tko će imati najviše pogodaka, taj je pobjednik. I sudac Svebi će ih prebrojiti. O, dobro. Možemo početi. I neka najbolji Bocko pobjedi. Mislio sam najbolji natjecatelj pobjedi. Puno sreće svim natjecateljima. Dva. Još jedan je u rupi. Bocko je pobjednik. Bocko, najpametniji si. Bravo, Bocko, i najspretniji si. Bravo, Bocko, od sreće letiš sam. Pravi si pobjednik i igraš pošteno. Bravo, Bocko, najpametniji si. Bravo, Bocko! Zapravo sam pobjedio. Fair i pošteno. Ne, nisi Bocko. Što? Pobjedio si po pravilima. Fair. Evo, tu su medalje za sve. I ne zaboravite na kolač od zobi. Bravo, Bocko! To je najbolje od svega. Izaberi neki oblik. Može ti biti jako lijepo i zabavno kad se igraš s prijateljem. Vidimo se uskoro. Bye!